Mirjanu Hrgu sada uključujemo uživo iz Zagreba. Mirjana, što se zna o povodu ovih uhićenja? Evo, upravo smo doznali iz razgovora s odvjetnicima da im se za sada stavlja na teret protupravno zapošljavanje kao prva stvar i druga stvar postupanje protivno propisima u javnoj nabavi. Naravno, to bi se onda moglo dovesti u vezu sa tvrtkom Cezar. To je jedna od tvrtki Petra Pripuza, čovjeka kojega u Hrvatskoj nazivaju kraljem otpada. Također saznajemo da su u tijeku osobne pretrage, to znači stanovi, kuće, ljudi koji su danas kasnije poslije podne privedeni. Sada je u tijeku, dakle, pretres stana gradonačelnika Milana Bandića, ali isto tako njegovog prvog suradnika, šefa holdinga. Dakle, to je društvo koje objedinjuje sve zagrebačke kompanije i njegov stan je sada pod pretresom. Dakle, ništa nije za sada pronađeno, nije niti za očekivati ako bi postali bilo kakvi kompromitirajući materijali da bi to bilo pronađeno na njihovim osobnim adresama. Kod Slobodana Ljubičića više čak nije ni odvjetnik nazočan tim pretresima. Oni bi mogli još potrajati dugo u noć. Doznamo je kako situacija je vrlo neugodna, pa čak i samim istražiteljima, jer poslije im je jasno da ondje neće ništa naći, ali zbog poštivanja procedura i moraju biti i ondje. Kako doznajemo, sve lege artis, svi oni koji su danas privedeni, kažu nam odvjetnici, drže se dobro, jer bilo je mnogo priča ovih dana da bi se tako nešto moglo i dogoditi. Očekuje se da će pretres holdinga, zagrebačkog holdinga, biti sutra ujutro. U gradsku upravu istražitelji su već ušli. Međutim, isto tako je pretpostavka da će negdje tijekom ove večeri, možda ranije noćas, pretraga biti prekinuta kako bi bila nastavljena sutra. U svakom slučaju, jedan od odvjetnika u ovom, dakle u cijeloj ovoj aferi, odvjetnik od Slobodana Ljubičića, Veljko Miljević, kaže da u svojoj 38-godišnjoj karijeri nije vidio i nije imao slučaj da nekoga privode, lišavaju slobode zbog protupravnog zapošljavanja. Cijelom ovom slučaju i ovakvom senzacionalnom privođenju u nedjelju kasnije poslije podne zbog ovakvih optužbi ne može se načuditi ni drugi odvjetnik Mate Matić, koji, dakle, brani Petra Pripuza. On također kaže da je još uvijek pod dojmom onoga što mu je kao dokumentacija ponuđeno u USKOK-u, da su to sve pretpostavke i pita se kako je moguće da se u ovako senzacionalnom događaju govori o pretpostavkama. Poslušajmo njegovu izjavu. Radi se o jednom poslu koji je apsolutno maksimalno korektno završen po svim kriterijima, prema tome ne vidim nikakvog razloga da se u ovoj fazi postupka ili u ovoj fazi toga posla poduzimaju ovakve aktivnosti, da se uhićuju ljudi, da se nedjeljom rade pretrage koja će vjerojatno trajati čitavu noć. Ne vidim nikakvog razloga, mislim da to ima u sebi nekakve druge pozadine koja je apsolutno neprihvatljiva. Mirjana, već dugo se istražuju brojne afere vezane uz poslovanje grada Zagreba, a uz njih je spominjano i ime Milana Bandića. O kakvim je tu nezakonitostima riječ? Apsolutno. Milan Bandić je na poziciji prvog čovjeka glavnog grada Hrvatske, ne zaboravite, još od 2000. On 14 godina vodi grad koji ima jedan od najvećih budžeta u državi. On ima isto tako jako mnogo političkih protivnika, jer kao što znate, on je pripadao danas vladajućoj stranci SDP. S njima se razišao u političkom ratu. Neke stvari Zoranu Milanoviću nikada nije oprostio. I kada su svi očekivali da će nakon izlaska iz SDP-a Milan Bandić biti politički ubijen, on se ponovno kao Feniks digao, preuzeo grad, postao jedna od vodećih političkih figura. Izašao je on i u utrku za predsjednika države protiv Ive Josipovića. Ostvario relativno dobar rezultat. Međutim, sada kada se pripremaju predsjednički izbori, karte političke su se ponovno podijelile, ali ovoga puta drugačije. I naravno, dobro upućeni kulari govore kako su
danas Milan Bandić i Ivo Josipović vrlo bliski, ali nikad se nije popravio taj odnos sa SDP-om koji danas vodi Hrvatsku, a Milan Bandić njezin glavni grad. Mnogo je bilo afera, mnogo je bilo optužbi, ali nikada nije bilo podizanja optužnica, nikada on nije bio niti na jednom razgovoru, na ispitivanjima, nikada nije bilo najava nikakvih istraga, evo sve do danas. Već godinu i pol svi koji pratimo grad Zagreb znamo da se steže taj obruč oko Milana Bandića. Znamo da je nedavno bila i ona afera oko prisluškivanja kada su izašli podaci da se prisluškuje Milana Bandića. Istražitelji svako malo dolaze u gradsku upravu, u holding. Neki zaposlenici, pa ne samo oni na visokim pozicijama i oni na nižim pozicijama, već su po 3-4 puta bili ispitivani. Provjeravaju se svi računi, apsolutno svi, od troškova za gorivo nadalje. Što se tiče preostale dvojice, već sam rekla, Slobodan Ljubičić, to je čovjek od izuzetnog povjerenja Milana Bandića. On ga cijelo vrijeme prati. On se pojavljuje kao siva eminencija grada Zagreba, drži taj budžet, drži najveću faktički moć financijsku u gradu. On mu je vjerni suradnik, nikada mu nije okrenuo leđa i evo danas su obojica privedeni. On vodi dakle holding koji objedinjuje sve zagrebačke kompanije. I treća osoba koja je vrlo važna u ovoj priči, to je Petar Pripuz. Petar Pripuz je jedan od najpoznatijih i najmoćnijih poduzetnika u Hrvatskoj. On se bavi recikliranjem otpada. Zbog svega ovoga sada se pojavljuje i ta spekulacija. Vidjet ćemo hoće li ona biti potvrđena i kao informacija da u ovoj istrazi se provjerava i ugovor koji je napravljen između holdinga i jedna od Pripuzovih tvrtki Cezar za recikliranje krupnog otpada, gdje je holding navodno ustupio toj tvrtki ugovor vrijedan oko 1 milijun eura, gdje bi faktički Pripuzova tvrtka preuzela te neke poslove oko krupnog otpada od grada Zagreba. Moramo znati da je poduzeće Čistoća jedno od najzdravijih tkiva grada i financijski najjačih. Dakle, to je toliko za sada. Mnogo je dezinformacija, mnogo je špekulacija. Sada su se dakle probudili svi ti politički duhovi, naravno mnogo onih koji žele vidjeti propast Milana Bandića, ali mnogo je onih koji mu drže palčeve, ne zaboravimo, ipak su ga građani grada Zagreba 5 puta birali za gradonačelnika. Hvala lijepo. Posljednje informacije o uhićenjima zbog nezakonitosti u poslovanju grada Zagreba donijela je Mirjana Hrga.